zove ili... A hoćete li malo pripaziti da ne idete u glavno mjesto u kojima SDP na vlasti? U Splitu je HDZ na vlasti. Pa, ok, u Splitu, ali bili ste nedavno... Split je veći pet puta nego svi ovi gradovi zajedno. Vrijeme kampanje. Pa da, ljudi me zovu, šta da, mislim, da se sakrijem pred jasno. Kao policija u Borovom selu prije dva dana. Dobro, vezano uz Vrhovni sud, ako vas možemo pitati... Ajde me pitajte za Borovo selo. Ajde, eto, onda recite vi što imate za Borovo selo. Dakle, policija je pustila da ljudi koji su se zaista ponašali divljački i ispod razine, kako bi se Hrvati trebali ponašati, kako ja to vidim, da uđu u to selo. Tamo je bio ministar unutarnjih poslova koji je njihov šef. Dakle, on je njihov šef. Policijom upravlja vlada. Plenković i Božinović, to je činjenica. Kad sam organizirao prije mjesec dana skup prvi puta nakon 30 godina za naše policajce sa Plitvica, znate ko nije došao? Vrh hrvatske policije. Svi drugi su došli, dakle, zapovjednik te akcije glavni, svi sudionici i zapovjednici satnija, samo nije došao policijski vrh. Zašto nisu došli? Zato što ne žele biti sa svojim kolegama. Zato što im je to naredio Plenković. To je, nažalost, organizacija koja je pod utjecajem politike. Prema tome, ta politika je za mene odgovorna. Dakle, odgovoran je Plenković i njegov ministar unutrašnjih poslova. Što se dogodio, taj incident, to se nije smjelo dogoditi. To nije slučajan datum, dakle, to je dan na koji obilježavamo ubojstvo i zasjeda 12 hrvatskih policajaca i tu se mora osigurati i to da hrvatski državni vrh i obitelji tamo polože vijence i da se sa hrvatske strane ne provocira Srbe u Borovom selu. I jedno i drugo. Obum. Pa vojska ne ide po ulicama. Vojska je u vojarnama i na poligonima. Vjerovatno misli na način što ste govorili za Okučane, da vojska ne bi trebala. Gledajte, vratimo se mjesec dana unatrag. Dakle, ja organiziram prvi puta u 30 godina da netko organizira prijem za hrvatske heroje sa Plitvica. Jedan je poginuo, Josip Jović. I dolaze svi osim vrha policije, kojem je to naredio Plenković, da ne dođu. Je li to politizacija? Tko je započeo takvu incidentnu ponašanju? A istovremeno, dakle, ja pozivam da obilježavamo zajednički. I Plenković to opet ignorira. Šta nije jasno? Sam riješio to pitanje jer su njegovi prijatelji razbijali čekićem ploče na dvojezičnom napisu, odnosno na napisu, dakle, podršku Plenkovića. Nisam mogao sve riješiti. S obzirom da je Plenković rođen jučer ujutro, prije nego što je mlijeko to postavljeno pred kuće, on vjerojatno ništa nije mogao riješiti. Dakle, da, nisam to uspio riješiti. Zalagao sam se za prava srpske nacionalne manjine za korištenje vlastitog pisma. Tu su mi figu u džepu držali SDSS i Kupovac i Plenković. Prema tome, on je zadnji koji je tom smije govoriti. Tipično za Plenkovića, Milan Stavljan. Ali, eto, zašto se s tim čekalo? Predsjednik Sabora, koji je postavio Plenković. Međutim, ja sad koristim ovu priliku da zamolim saborske zastupnice i zastupnike, da ih zamolim. Dakle, kao predsjednik Hrvatske Republike i kao čovjek, da razmisle jako dobro, hoće li odbiti tako kvalificiranu i kvalitetnu osobu za predsjednicu Vrhovnog suda. Nešto bolje nismo imali kao prijedlog. Ako odbiju, svjestan sam razloga. Pritiska, straha, neuroze, bolje kandidata ili kandidatkinju imali nismo. Neka zanemare sve priče, klevete, izmišljotine, Lex Perković, sve se to pokazalo kao obična laž. Dakle, ta osoba je potpuno čista, moralno, intelektualno, dorasla, stručna. Vi ćete protiv nje. Što bi rekao jedan crnogorski pjesnik, čerat ćemo se do kraja. Ja ću, to je moja kandidatkinja, dakle, i svi ovi koji su se javili, to su možda i dobri kandidati, ali ona je moj kandidat. Prema Hrvatskom ustavu ja sam predlagatelj kao predsjednik Republike, nitko drugi, i nikakav saborski odbor u kojem većinu ima HDZ ili vijeće Vrhovnog suda, moju volju i moj stav neće promijeniti. Ako je odbiju, ja mislim da će oni teže objasniti zašto su je odbili nego ja zašto sam je predložio. Pa jeste... Dakle, nitko od kandidata koji su se sami predložili neće od mene biti predložen. Dajte nam objasniti što se događa. Vi nju predložite, nju sam... Što pitate Šeksa i Šeparovića, kuma? Kaj se događa? Pitamo, jeste li ako se raspiše novi javni poziv, jeste li spremljeni? Ne, ona je moj kandidat i ja vjerujem. Ja vjerujem.
vjerujem da će saborska većina odabrat odličnog kandidata. Ženu, profesoricu, vjerujem, želim vjerovati dakle, da u ovoj državi ima razuma i dobrog srca. I razuma, i interesa. Ako ne, o tome ćemo razgovarati kasnije. Ako ne, svakog ću pitati u facu zašto je protiv njega. Neće to biti lako objasniti. Neće to biti lako objasniti zašto si protiv takvog kandidata. Zato što je bilo za Lex Perković, nije bilo. Je li ona sad žao što si na taj način... Ne, drago mi je. I drugo, nisam ja, ona se sad konačno sama prijavila na tu farsu od javnog poziva. Dakle, ovog puta nisam ja. Pristali smo na farsu. Ona se sama prijavila. I ja sam unaprijed rekao, ne gubite vrijeme. Nju ću predložiti. Da se prijavi Kennedy, ona je kandidat. HDZ da se blizira sudsku vlast, to je HDZ-ovo pravosuđe i ono je devastirano i kontaminirano zahvaljujući HDZ-u. Ali obzirom na nadmudrivanje s premijerom, mislite li da ste... Nadmudrivanje vam je destabilizacija, ali to je ista riječ. Jesmo li u krizi sudbene vlasti? Ne, nismo u krizi sudbene vlasti jer će sudovi funkcionirati dalje. Možemo biti teoretski u krizi funkcioniranja državnog izbornog povjerenstva, čiji predsjednik je po položaju predsjednik Vrhovnog suda. Ova ekipa i njonja koji maltretiraju Hrvatsku i morat će objasniti hrvatskim ljudima zašto su protiv vrhunske kandidatkinje. Zašto su protiv vrhunske kandidatkinje? Zašto su protiv vrhunske kandidatkinje? Ovo je dobro. Ne sa saborom. Nema predsjednika HDZ-a u Ustavu. Pa jesam, ali ljudi su dakle krenuli platiti kandidatkinju. Da su se ponašali kao muškarci i kao civilizirani ljudi, bilo bi drugčije, sad ne može biti drugčije. Nećete sjesati, gdje u krilo? Pretežak sam. Kaže on, sjećamo kad se stekao pred uvjeti, pa pitaju novinari koji su... On bi stalno sjedio, nema sjedenja, nema sjedenja. Jeste li spremni za konačno Nismo anemični, nema sjedenja, kaj? Jeste li spremni konačno za razgovor s premijerom? Apsolutno, pa... Pobog. Ko je prije dva dana predlagao zajedničko obilježavanje hrvatske pobjede u Okučanima? Ili prije toga? Šta će raditi čovjek u Kninu kada bude obilježavanje u Luju, će bježati od mene? Ne može, ja sam predsjednik Hrvatske države, nije on. Tako je sad, nažalost tako je, mislim, ubi se. Tako je. Dakle, imat ćemo u Kninu dan pobjede. Kako će zbrisati od mene? A ne vjer trče 100 metara. Kako će zbrisati od mene? Pa naravno da postoji, gore sam, dakle, predsjednik sam. Molim. Pozvao sam čovjeka da zajedno položimo vijence u Okučanima, Zbrisao je ko zadnja vjeverica. Ne razumijem, šta nije jasno? Pa ja njega cijelo vrijeme pozivam. Jel' tako? Jel' je? Nije, je. Pitajte. Dobro, mislite li da bi isto vezano za Zlatu Đurđević bio drugačije da ona nije bila vaša kandidatkinja i da se Ali ja predlažem po Ustavu, pobogu, za koju televiziju radim. Dakle, ko predlaže po hrvatskom Ustavu? Pa vi ste, ali kažem da se javila na natječaj. Nema natječaja, ne postoji natječaj. Postoji javni poziv temeljem protuustavnog zakona. Ali ja sam rekao da će ona biti... Da, ali ja sam rekao da će ona biti moj kandidat. Dakle, time se na kraju ja predlažem. Dakle, mene uopće ne zanima ko će se javiti na taj javni poziv koji je zamišljen samo zato da se predsjednika Republike, prije mene Kolindu, sad mene opstruira u toj ustavnoj dužnosti. Dakle, moja ustavna dužnost je predložiti predsjednika Vrhovnog suda. Ja nisam Šćepan Mali od Crne Gore koji je spao sa kruške i niko ne zna odakle je došao. Ja sam hrvatski predsjednik koji je izabran, dakle, na izborima. I ja predlažem. Pravo sabora je da odbije. Ja obrazlažem zašto predlažem. Oni obrazlažu zašto odbije. A ja sam pozivao i na razgovor, ali ta osoba je, nažalost, tako prljavo difamirana i seksistički i od Stojadinovića i od Pupovca, da ja nemam izbora nego predložiti ponovno tu osobu koja je odlična. Ona je baš dobra. I to Milorad zna. Zna isto Jedinović. Hvala. I ovaj objekat je pokrenuo jedan val povjerenja u EU fondove kod privatnika, tako da se puno privatnika i koji imaju OPG-ove i obrte i firme javljaju za... Srednja škola nekada. Čuj, to je povijest.
ali ništa tu bez turizma. Turizam, da. Ajde, dođi ti, ajde, naš načelnik mora još sa nama. Ajde. Super, hvala vam najviše. Hvala vam najviše. Dođite nam opet. Ovdje su bili isto tečna prva. Da. Tako da... A sad se grijemo na ložulje i imamo... Crkva jedna iz Karlovca nam drži, odnosno koncesionar je zbog prestava i odlično je, mislim, nije u interes općine da zbog odlično. Subotom imamo, znači, koja je trenera u Zagrebu, to je da, u isto vreme u isto vreme u Pašku. Mislim da je u prvi godinu. Ima vremena. Da.